Naš Lazar Maksimović nalazi se u Domu starih na starom aerodromu. Recimo i to da je riječ o jednoj od najznačajnijih investicija socijalne zaštite u Crnoj Gori. Lazare, kada će Dom starih primiti prve stanare? Pa prema informacijama koje smo dobili, dom će uskoro primiti prve korisnike. Mi se nalazimo u jednoj od soba, a naša sagovornica je direktorica Doma za stare Jelena Šofranac. Da podsjetimo gledaoce koja je funkcija doma i kakve usluge ćete pružati. Dobro jutro vama i svim onima koji nas prate. Naravno, glavna funkcija doma će prije svega biti pružanje kvalitetnih usluga kako za odrasla lica sa invaliditetom, tako i za starija lica, a sve to naravno sa ciljem unapređenja kvalitete njihovog života, kapaciteta, potencijala i naravno dostojanstva. Koliki su smještajni kapaciteti osim soba, kakve još sadržaje će dom posjedovati? Ukupan kapacitet doma je 274. Ono što treba napomenuti jeste da imamo 97 dvokrevetnih soba, 36 jednokrevetnih, 12 apartmana i 5 četvorokrevetnih soba. Mi smo već uspjeli da napravimo i podjelu doma u odnosu na odjeljenje, tačnije u odnosu na zdravstveno stanje samih naših korisnika i naravno već smo isplanirali koje će to usluge biti pružane u okviru doma kako bi se ispunila glavna funkcija koju smo već naveli. Kakva odjeljenja i službe su planirane? Odjeljenje gerijatrije koje ima kapacitet 79, odjeljenje psihogerijatrije 78, odjeljenje palijativne njege 77, odjeljenje demencije 20 i odjeljenje privremenog boravka također kapacitet 20. Ono što trenutno možemo reći na osnovu interesovanja koje vlada jeste da se ljudi najviše raspituju za odjeljenje gerijatrije i demencije, a da nakon toga slijedi odjeljenje palijativne njege. Kada su u pitanju same usluge, dom će imati usluge kako zdravstvene tako i socijalne zaštite. Naša služba za pružanje usluge smještaja gdje imamo ljekara, medicinsko osoblje, tačnije medicinske sestre, tehničare, njegovateljice, fizioterapeute, higijeničare i servirke će se prije svega truditi da pruža adekvatnu uslugu smještaja, zatim adekvatnu uslugu brige i njege za sve korisnike kojima je to neophodno, čišćenje i svega onoga što čini svakodnevni život starijih ljudi. Nakon toga imamo također i službu za socijalni rad koja će se baviti prvenstveno pružanjem psihosocijalne podrške. Oni će imati različite individualne i grupne aktivnosti i u okviru te službe će funkcionisati također i radno-okupacijona terapija. Tu su neke druge službe kao što je služba za finansijsko-računovodstvene poslove, služba za pravne poslove, služba održavanja, kuhinska služba koja će se truditi da pruža kvalitetnu i zdravu ishranu svim našim korisnicima, koja je prije svega usklađena sa njihovim zdravstvenim stanjem i negdje u perspektivi ono što nas očekuje jeste svakako služba za pružanje usluga podrške za život u zajednici. Tu je mnogo posla, koliki će biti broj zaposlenih? Mnogo je posla, kada budu puni kapaciteti doma, očekivani broj zaposlenih je 142, trenutno primljenih zaposlenih je 38 i ono što nam je važno da napomenemo jeste da su svi zaposleni u proteklom periodu vrijedno radili kako bi se pripremila prije svega neophodna dokumentacija. Dakle, sve što čine interne procedure, pravila, uputstva kako bi dom mogao da funkcioniše i što spremnije dočekao prijem prvih korisnika. Pored toga, uspješno smo završili sve postupke javnih nabavki, što znači da, evo kao što ste sami imali priliku da vidite, namještaj je već u domu, isporuka opreme koju smo naručili još prošle godine se očekuje u narednom periodu, tako da je u tom dijelu sve spremno za sami dolazak korisnika. I ono što također treba da napomenemo jeste da su zaposleni kada je u pitanju medicinsko osoblje, dakle medicinske sestre, tehničari i njegovateljice, prošle adekvatne obuke u već postojećim domovima za starije. Koristim priliku naravno da se prije svega zahvalim kolegama koji su onako nesebično sa nama podijelili znanje i iskustvo koje imaju, tako da su naši zaposleni u periodu od juna do septembra pohađali obuke da bi nakon toga od oktobra pa evo do prije dva dana pružali pomoć kolegama iz Risne, Pljevalja i Bijelog Polja prije svega zbog pojave pozitivnih slučajeva na koronavirus u ovim domovima. Osim enterijera koji je moderno urađen, tu je eksterijer, šta on obuhvata? Pored onoga što ste imali priliku da vidite unutrašnjosti samog doma, ono što nam pričinjava veliko zadovoljstvo jeste sama spoljašnjost doma koja je jako lijepo uređena. To će biti naš prostor za rekreaciju, za odmor, za organizovanje različitih manifestacija. Imamo i 61 parking mjesto, tako da se može reći da je objekat velik, jako kompleksan, ali da zahvaljujući tome nudi bogatstvo sadržaja starim ljudima kako bi oni na kvalitetan način provodili svoje slobodno vrijeme i kako bi zapravo odluka za boravak ovdje bila prava odluka za očuvanje njihovog dostojanstva. Hvala vam puno. Hvala vam. Toliko za ovo uključenje iz novog staračkog doma i starog aerodroma. Studio.
Lazare, hvala na svim informacijama. Dakle, kao što smo mogli čuti od našeg novinara, uskoro se očekuje da će Dom starih na Starom aerodromu primiti prve korisnike, a da najveće interesovanje vlada za odjeljenja gerijatrije i demencije.